Izvlačenjem vlaka iz zraka potičemo isparavanje. Zajedno isparavanje mikro i nanoplastika se diže iz površine. Atmosferski generatori vode filtriraju vodu i iz nje uklanjaju sve nečistoće. Masovnom upotrebom atmosferski generatori vode postao imjetni filter integriran u ciklus vode na planetu. Nakon nekoliko godina aktivnog korištenja generatora atmosferske vode, oceani atmosfera će biti znatno čišći. Ocean će ponovo početi ispuštati toplinu u atmosferu, a odatle će se ona raspršiti u svemir. To će ublažiti razorne učinke katastrofa. Osim toga, intenzivnim isparavanjem ocean se hladi. Radi na isti način kao i kućni hladnjak. Široka primjena generatora atmosferske vode uhladi će atmosferu i učiniti je manje vlažnom. Zbog toga će se smanjiti snaga uragana i oluja, a smanjit će se i količina ekstremnih oborina to će spasiti milijune života i spriječiti gubitke od više milijardi dolara tehnologija generator atmosferske vode ključna je za svačiji opstanak ali ima slabu točku potrošnja energije proizvođači se češkaju po glavi kako svoje sustave učiniti isplativijima i ekonomski racionalnijima na njih postavljaju solarne ploče. Ovo funkcionira za male generatore atmosferske vode, ali u industrijskim razmjerima tijekom razdoblja globalnih klimatskih promjena ovo rješenje nije dovoljno učinkovito, a ponekad je i previše ranjivo. Trebam alternativni moćan ekološki prihvatljiv i što je najvažnije jeftin izvor energije.